Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, u vijestima Mreža TV Split. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 624 obrađena testa, danas je 75 novo oboljelih osoba pozitivnih na COVID infekciju, od toga je iz Splita 41. 27 osoba su kontakti prethodno oboljelih, dok se ostali novo oboljeli epidemiološki obrađuju. Ukupno 1330 građana nalazi se u samoizolaciji, na bolničkom liječenju je 48 pacijenata, dok se troje od njih liječi uz pomoć respiratora, a jedna osoba nalazi se u karanteni. Šef Zavoda za infektologiju Splitskog KBC-a rekao je da trenutno imaju 48 pacijenata na bolničkom liječenju, te da je došlo do pada broja ljudi koji su hospitalizirani. U ovom času značajan dio tih bolesnika koje otpuštamo jesu oni koji su bili asimptomatski i zbog pravila kakva su važila prije više tjedana su trebali biti hospitalizirani iako zapravo nisu imali simptome bolesti. Dakle, to je ono što nam sad utječe na pad. Međutim, ono što objektivno mi imamo jest još uvijek visok intenzitet otkrivanja novih pozitivnih osoba u županiji, dakle 70, preko 70 dnevno, to znači porast. Imali smo u jednom razdoblju ipak pad prema 50, sad smo opet u porastu, postotak je visok pozitivnih testova i mi to osjećamo u našoj hitnoj ambulanti da nam raste i dalje, dakle ponovno raste pritisak na hitni prijem, tako da su nam procedure vrlo otežane. A da bi se rad klinike za infektologiju olakšao, nužno je povećati broj medicinskih sestara. Ja vam sad to ne mogu točno brojkom kazati, ali to je stvarno značajan broj i on je nenadoknadiv. Dakle, mi u ovom času moramo rasporediti snage koje imamo i ne postoji drugi način. I iz toga i proizilaze moji apeli na stanovništvo da se smanji intenzitet epidemije, da dolazak bolesnika u bolnicu bude u manjem broju, iako je manji intenzitet epidemije i njih će biti u manjem broju i mi ćemo sa raspoloživim snagama se puno lakše nositi. Nosit ćemo se i sa većim brojevima, ali se može očekivati teškoće, probleme i zamor ljudi. Ponovio je da se na jesen očekuju problemi, ali i naglasio da nitko ne zna koliki će oni biti. Ipak dodaje kako se u prvom valu steklo značajno iskustvo, tako da su sada spremni, bolje organizirani, te se osiguralo da i drugi bolesnici budu bolje opskrbljeni. U najmanju ruku ćemo imati jednu dosta otegotnu organizacijsku okolnost, a to je da ćemo morati razdvojiti tri skupine bolesnika. One koji imaju samo COVID, koji imaju samo gripu i one koji imaju i COVID i gripu. Dakle, to vam je prostorno i za ljude prilično jedan, bez obzira na dijagnostiku koju ćemo možda dobiti, da bude promptnija, brža, ali organizacijski će to biti jedan dodatni zahtjev. Mi imamo dovoljno prostora što se tiče smještaja bolesnika, ali za nas je daleko najveći problem i to je u cijeloj zemlji tako, intenzitet priliva bolesnika. Ukoliko se stanovništvo pridržava protuepidemijskih mjera, intenzitet epidemije će biti manji, pritisak na bolnice će biti manji i mi ćemo te poslove puno elegantnije obavljati. Prokomentirao je i način na koji se ljudi pridržavaju epidemioloških mjera. Mogu pretpostaviti, vjerovat, a u ostalom i sam vidjeti da način na koji se ljudi pridržavaju tih protuepidemijskih mjera nije dovoljno, ja bih rekao ovako, strog. Dakle, on je opušteni, maska stoji ispod nosa, nosi se maska koja stoji ispod brade. To definitivno nije protuepidemijska mjera, to ničemu ne služi. Obiteljska okupljanja. Ravnateljica Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije Željka Karin rekla kako unatoč velikom broju testiranja još je uvijek velik broj novooboljelih. Ujedno postoji nekoliko ustanova u Splitu koja su postala žarišta jer se veći broj obolio zbog nepridržavanja mjera, odnosno nisu nosili maske. Napomenula je kako je sigurno trećina testiranih koji su pozitivni asimptomatski bolesnici. Nakon što je u jednoj kući u blizini Solinske osnovne škole Don Lovre Katića osvanula reklama za automat klub, na noge su se digli roditelji djece. Podršku im je dala ravnateljica Anđelka Slavić, solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević te županijski pročelnik za prosvjetu Tomislav Đonić. Svoje primjedbe su poslali nadležnom ministarstvu, ali i Saboru i Vladi. Sada se čeka njihova reakcija.
Reklama za automat klub jutros je uklonjena, ali prema riječima roditelja šteta je već napravljena. Iako novi pravilnik o kladionicama od ožujka ove godine među ostalim kaže da njihova udaljenost ne smije biti manja od 500 metara od škola i vjerskih objekata, za ovaj automat klub u Solinu zahtjev za otvaranje predanje prije stupanja na snagu novog pravilnika kada nije bilo ograničavajućih okolnosti. Takvo objašnjenje roditelje nije zadovoljilo. Mi kao roditelji ćemo napraviti sve što je u našoj moći, što je u okviru zakona, sve što nam srce kaže da napravimo, ćemo napraviti da se ovaj kasino odavde makne. Znači, mi 4 godine upozoravamo na blizinu automat klubova i sad se počelo nešto mijenjati, ali to nije dovoljno. Znači, mi pozivamo da se ograniči i broj automat klubova. Ako se može ograničiti broj ljekarni, broj javnih bilježnika, zašto se ne bi ograničio broj automat klubova? Nego mi čekamo i onda se dogodi problem, i onda neko reagira. Pa dobro, bolje ikad nego nikad. A mi ovdje prozivamo i Ministarstvo financija, i Vladu, i premijera Plenkovića. Ovo je problem u cijeloj državi, nije ovo samo problem u Solinu. Ravnateljica Anđelka Slavić kaže kako smatra da svi moraju čuti za ovaj problem, pa su se stoga obratili i Saboru i Vladi. Prisutnost takvog jednog objekta kao, dakle, automat klub, kazino, kladionica, koji se nalaze u blizini škole, kod djece razvijaju stav da se radi o nečem normalnom, dopuštenom, prihvatljivom i prešućuje se da takva aktivnost klađenja i kockanja je vrlo rizična i da je itekako opasna za psihosocijalni razvoj čovjeka i njegov status u obitelji i u društvu. Solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević kaže kako grad nije bio upoznat što će se na ovom prostoru otvoriti, te da je dozvolu za otvaranje kockarnice izdalo Ministarstvo financija, bez da se usuglasilo s lokalnom zajednicom. Ono što želim poručiti, evo, i medijima, a prije svega roditeljima, djece, svim sugrađanima, da u ovoj borbi, nastojanju, da djeca imaju zdravo i veselo odrastanje, lišeno izazova kocke i klađenja, nećete ostati sami. Meni nije teško, razgovarat ćemo i s investitorom, podnositeljem zahtjeva, pokušati ih uvjeriti da automat klub na izlasku iz školskog dvorišta nije dobra ni primjerena lokacija i da odustane od te namjere. Ali usporedno s tim, zajedno sa školom uputit ćemo zahtjev svim nadležnim službama za provjeru jer je uporabna dozvola predviđa poslovni prostor za automat klub ili pa neku drugu namjenu. Prema mojim saznanjima predviđena je neka druga namjena, ne kockarnica niti automat klub. Tražit ćemo isto tako i od porezne uprave u Splitu, čije nadležnosti izdavanje suglasnosti, još jedan put provjeru jesu li ispunjeni svi prostorno-tehnički uvjeti koji su propisani pozitivnim propisima. Nemam ništa protiv kazina ni automat klubova, vjerujem kao nitko ovdje prisutnih, dapače. I ta djelatnost treba raditi. Međutim, lokacije trebaju biti na primjerenijim mjestima, udaljeno od škola, vrtića i od vjerskih objekata. Dodao je kako se ne biraju slučajno lokacije za otvaranje automat klubova, pa se tako jedan nalazi u blizini Solinske osnovne škole Kraljice Jelene, ali je na zakonskoj udaljenosti. Tomislav Đonić, županijski pročelnik za prosvjetu, kaže kako je zgrožen, te da su o svemu obavijestili nadležne institucije. Pitam sebe i pitam sve nadležne, kakvu poruku djeci šaljem? Djeci koja u ovoj ustanovi dobivaju kroz školske preventivne programe poruku da je kockanje neprihvatljivo, da su igre na sreću neprihvatljive, a onda odmah, čim zagaze izvan školskog dvorišta, nalaze se pred vratima automat klub. Pravilnik je sve definirao. Mi kao osnivač čvrsto podupiremo školu, grad Solin, i tražimo od nadležnih da preispitaju svoje odluke i da se preispitaju odluke jer evidentno da odluke određene su i donesene, da vidimo mogućnost i način da se izmjesti ovaj automat klub iz ove lokacije, te pozivamo sve da poduzmu u svojoj moći sve ono što je moguće da bi se to i dogodilo. Sada se čeka reakcija nadležnog ministarstva, a roditelji poručuju da od svojih zahtjeva neće odustati.
40-ak studenata splitskog prava okupilo se ispred zgrade fakulteta kako bi prosvjedom iskazali svoje nezadovoljstvo. Nije ovo prvi put da su studenti stjerani u kut. Naime, u srpnju su također okupljanjem i transparentima tražili svoja prava. Koji su zahtjevi studenata u prilogu Ana Marija Alebić? Zvižduci su to studenata Pravnog fakulteta u Splitu. Nezadovoljstvo kulminira mjesecima od početka pandemije koronavirusa. Dakle, za vrijeme pandemije COVID-19 nije bilo mogućnosti da se održi izvanredni ispitni rok. Tada je rečeno da će isti biti nadoknađen. Ljetni ispitni rok je završio 2. srpnja i bilo je sasvim dovoljno vremena da se do i 26. bez obzira na to produženje mogu se nadoknaditi sasvim dovoljno prostora jer je trebalo samo tjedan dana da se isti nadoknadi. On u konačnici je nadoknađen na određeni način jer je dekan dopustio da se na dekanskom roku ne treba polagati samo jedan predmet kako je do sada važilo pravilo, nego da se može polagati više predmeta. Ali to i dalje ne nadoknađuje jedan rok. Ako je sad nadoknađen travanjski s dekanskim, opet nam fali dekanski rok gdje se može polagati samo jedan predmet. Pandemija koronavirusa tijekom razdoblja lockdowna nastavu je prenijela online. Hrvatski fakulteti tako su učenike obučavali na daljinu, no to nije bio slučaj s Pravnim fakultetom u Splitu. Pravni fakultet u Splitu, ja mislim, ne mogu to sa sigurnošću tvrditi, je jedina od sastavnica sveučilišta u Splitu koja nije imala online predavanja, ni online ispite. Pa tako i na drugim fakultetima u Splitu je odrađen taj travanjski izvanredni ispitni rok. Imali su ga, ali evo, kod nas se to ne dešava. Unatoč neodržanim predavanjima i nepostojećim ispitnim rokovima, studenti su dužni platiti školarinu koja iznosi nešto više od 7000 kuna. Pa naša školarina iznosi 7200 kuna, nisam siguran, ali mislim da je tako visina školarine. Mi smo još 23. srpnja umoljavali da nam se smanji participacija i da nam se smanji po broju ECTS bodova koliko se plaća, ali to niti nam je odobreno, niti se o tome razgovaralo. Traže smanjenje bodovnog praga za upis više akademske godine. Da nam se omogući da se višu akademsku godinu može upisati sa 36 ECTS bodova, smanjenje participacije naravno, poštivanje odluke sveučilišta da se omogući prebacivanje jednog kolegija besplatno. Naime, Pravni fakultet u Splitu raspodjelu ECTS bodova ima tako da niti jedan predmet praktički ne omogućuje da sa 55 osvojenih bodova možeš tih 5 do 60 koliko je ukupan zbir bodova prenijeti besplatno. Ustraju i u omogućavanju obročne otplate školarine. Da to ne bude samo omogućeno onima koji su u lošoj financijskoj situaciji, jer svjesni smo da za vrijeme pandemije COVID-19 i sama turistička sezona je bila izrazito loša i same kolegice i kolege nisu mogle obavljati ljetne sezonske poslove i nisu mogle steći novac kojim bi nadoknadili sve to. Objasnili su i što očekuju u nastavku akademske godine s obzirom na situaciju korona krize. Da se održu online ispiti i online predavanja, jer stvarno bi bilo sramotno da 2. godinu za redom moramo se zadovoljiti pukim prezentacijama na web stranici Pravnog fakulteta i da to bude isključivo izvor na koji slušamo zapravo predavanje, ako to uopće se može nazvati predavanjem. Problem im predstavlja i prolaznost predmeta. Mi imamo situaciju na Pravnom fakultetu da je prolaznost većine ispita manja od 10%. Jednostavno je neshvatljivo da se takvi ispiti ne ponavljaju i da nema mogućnosti za nadoknadom tog roka gdje je situacija, ne znam, izašao je veliki broj, više od 50 studenata, a prošlo ih je tek 5 ili manje. Naglasak su stavili na održavanje dekanskog roka koji je u ovom slučaju zamijenjen neodržanim rokom u travnju. To je taj travanjski izvanredni rok koji, amo reći, da je sad i nadoknađen promjenom pravila za izlazak na dekanski rok, ali opet na kraju krajeva nedostaje nam taj dekanski rok. Održani sastanak studenata s dekanom Klarićem po svemu sudeći nije urodio plodom. Ja osobno nisam išao na sastanak ni razgovor, ali kolegice i kolege su išli i dekan je istaknuo da
je čitava situacija zapravo na sveučilištu i mi smo sami toga svjesni da jednostavno određene povlastice koje mi zahtijevamo i molimo da nam se odobre za vrijeme ove pandemije i sveukupne situacije, ali nema odgovora koji bi nama odgovarao. Odgovore su tako odlučili potražiti ovim prosvjedom. Izjava dekana! Izjava dekana! Izjava dekana! Izjava dekana! Izjave dekana nije bilo unatoč pozivima nezadovoljnih studenata. Javi se! Javi se! Javi se! Javi se! Do zaključenja ovog priloga ostali smo bez komentara dekana Pravnog fakulteta u Splitu Mirka Klarića. Udruga Sunce Split organizirala je akciju prikupljanja otpada s plaže Pantan ispred Mlinice. Akcija je provedena u sklopu usluge čišćenja plaža koju Udruga Sunce provodi za Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja u 7 obalnih županija u Hrvatskoj. Morske plime su na trogirsku plažu Pantan donijele velike količine naplavina smeća. Svom tom neredu dodatno su doprinijeli i nesavjesni građani koji su od ove male plažice napravili odlagalište komunalnog otpada. Nije to samo problem plaža u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Naime, u prvi 6 akcija na 4 lokacije u 4 županije prikupljanja otpada iz mora koje Udruga Sunce Split provodi u sklopu programa usluge Ministarstva zaštite okoliša i energetike, prikupljeno je ukupno 902 kg različitog otpada. Najveći dio prikupljenog otpada odnosi se na plastiku, pa je tako prikupljeno čak 255 kg plastičnog otpada. Plaže se čiste. Plaže se čiste prije turističkih sezona, pogotovo plaže koje su, znači, od nekakve turističke važnosti, ako gledamo gradske plaže i plaže koje su turistima zanimljive, one se čiste. Ove plaže kao ova danas, što je čistimo, to je plaža koja baš i nije nekako, mislim, nije toliko ni dostupna, teže je doći do nje, a izabrali smo iz razloga što je kamena plaža zato što se nalazi u prirodnom rezervatu. Akcije čišćenja obuhvatile su 4 šljunčane i stjenovite plaže na području Dubrovačko-neretvanske, Splitsko-dalmatinske te Zadarske županije, jednu ronilačku akciju u akvatoriju plaže Banje na Korčuli te jednu akciju prikupljanja otpada kočom u Tribunju u Šibensko-kninskoj županiji. Cilj svih ovih akcija koje provodimo je da u svakoj županiji odradimo akciju čišćenja kamene plaže i pješčane plaže te ronilačku akciju ili sakupljanje otpada putem kočarenja. Problem gospodarenja građevinskim otpadom detektiran je u radu zelenog telefona Udruge Sunce. Ovaj telefon u udruzi djeluje od 1999. godine i predstavlja servis na kojem građani mogu prijaviti okolišni problem, dobiti informacije i savjete o brojnim pitanjima vezanim za zaštitu okoliša te u suradnji s udrugom riješiti taj okolišni problem. Zeleni telefon je besplatni alat koji služi građanima da prijave okolišne probleme u svojoj sredini. On funkcionira kao mreža zelenih telefona u čitavoj Hrvatskoj, a za Splitsko-dalmatinsku županiju i za Dubrovačko-neretvansku nadležna je Udruga Sunce. Upravo velik broj prijava zaprimamo za ilegalne deponije pa i na plažama. Zeleni telefon godišnje zaprimi oko 250 prijava s područja Splitsko-dalmatinske i Dubrovačko-neretvanske županije, od čega se više od 40% prijava odnosi na probleme s otpadom. Morski otpad je jedan aktualan problem jer se događa prvenstveno na otocima, ali imamo taj problem i na ovdje uz kopno. Većina otpada zapravo dolazi morskim strujama, tako da i teško možemo utjecati na to. Nešto manje je i lokalnog izvora, ovisi o lokalitetu. Ovdje vidimo da su to naplavine smeća, dakle jednočene morskim strujama, i kako to utječe, sigurno se to u hranidbenom lancu zadržava jer se pogotovo plastika fragmentira, ona dolazi na nivo mikroplastike i onda se integrira u morske organizme i kasnije čovjek to konzumira. Tako da je sigurno utjecaj onečišćenja postoji. Sad koliki je, još se malo o tome zna, rade se istraživanja na tu temu, pogotovo mikroplastika je jedna aktualna tema. Osim čišćenja otpada s plaža i morskog dna, Udruga Sunce Split provodi i monitoring prikupljenog. U dosadašnjim akcijama koje su započele krajem svibnja, prikupljeno je više od 990 kg otpada iz mora. S akcijama se nastavlja sve do studenog, a u listopadu tim Udruge Sunce seli se na sjeverne obale županije.
Grad Split ima bogatu tenisku tradiciju, a ove godine obilježava se 70 godina od osnutka teniskog kluba na Firulama. Međunarodni ATP Challenger Split Open, koji je pred nama, napokon je doveo profesionalni tenis na dalmatinske terene. Puno je igrača već prijavilo svoj dolazak, ali imena onih koji će sudjelovati na turniru od 28. rujna do 4. listopada organizatori još uvijek drže u tajnosti. Na Split Openu Challengeru iz serije ATP 80 natječe se 32 igrača u glavnome turniru, 16 u parovima te 16 u kvalifikacijama. Ukupni nagradni fond iznosi preko 43.000 eura, a turnir će se odvijati pod strogim epidemiološkim mjerama. Nas veseli da je turnir unatoč činjenici da se igra u tjednu Roland Garrosa iznimno kvalitetan, odnosno da je zadnji tenisač koji je ušao u glavni ždrijeb čak 180. na rang listi, što je jedan podatak kojem se ne mogu podičiti čak niti neki teniski turniri iz glavne serije, dakle od pola milijuna dolara na gore. Posebnosti ovoga turnira su naravno noviteti koje je zbog pandemije uveo ATP. Neke od tih posebnosti su smanjeni broj ljudi na samom terenu, što primjerice znači da tokom mečeva linijskih sudaca neće biti do samog polufinala. Od polufinala biti će dozvoljeno samo troje sudaca linijskih, naravno uz glavnog suca koji je gore u stolici, i manji broj djece koje će sakupljati loptice. Ovaj međunarodni teniski turnir igra se u klubu koji iznjedrio pet legendarnih tenisača. Iako je prvobitni termin bio u travnju zbog pandemije koronavirusa, prebačen je u rujan. I moram priznati da mi je iznimno drago da se tenis i ovako veliki značajan teniski događaj vraća ovdje, ja bih rekao, u prirodno stanište na Firule, na teniske terene koje su iznjedrili velika imena hrvatskog i svjetskog tenisa. Gorana kao najvećeg kojeg svi nosimo i pamtimo u srcu, ali i one prije njega i ove koji su došli iza njega. Županija će naravno poduprijeti i biti tu kao partner u provođenju ovog projekta i podržavati sve inicijative i nastojanja da ova hvale vrijedna manifestacija ide dalje. Grad Split je uvelike pripomogao u planiranju ovoga turnira, nadajući se da će time donijeti novi zamah tenisu i da će pridonijeti razvoju sporta. Cilj turnira je privući nove mlade članove, pojačati rad teniskih klubova kako bi Hrvatska mogla iznjedriti još vrhunskih igrača. Ono što smo kao grad napravili u suradnji sa javnom ustanovom Sportski objekti i našim Splitskim savezom sportova, to je tajnik Vlatko Škiljo, je učinjeno dosta toga, možda će Tomislav poslije malo više o samom tehničkom dijelu. Uglavnom, namjera je da ovaj turnir idemo dalje, da mladim talentima koji ovog momenta u Splitu postoje tenis, da im se omogući ulazak u ozbiljan svijet tenisa, da im damo šansu da oni budu ti koji će moći sutra napraviti ovdje prve korake u svojoj profesionalnoj karijeri ili imati dodatni uzlet na penjanje na ATP listi. Krenuli smo sa onim što je ovog momenta bilo moguće. Kao što smo rekao, plan je bio da to bude kraj travnja, početak svibnja. To je dobar termin za nas, predsezona. Pripreme za turnir su u punom jeku. Tomislav Borozan, direktor tvrtke Športski objekti, nada se da će ovaj turnir postati tradicija kako bi vratili tenis u Split. Ozbiljno smo se prionili poslu, međutim jedan ovakav turnir definitivno je dodatni vjetar u leđa, pogotovo ako bude tradicionalan, to znači da će biti dodatni sredstava da sve ono što u ovom centru nedostaje da se digne na jednu višu razinu. Ono što mogu kazati, mislim da je potreba, a to je da domicilni klub, teniski klub Split 1950 sa novom upravom surađuje s javnom ustanovom i obrnuto mi kao ustanova sa klubom na jednoj dosta visokoj razini. Jako smo zadovoljni sa tom suradnjom, ali bez te suradnje nema normalno ni kvalitetne infrastrukture, ni kvalitetnog tenisa na ovom našem teniskom centru. Ivica Kekes, predsjednik tenis kluba Split, ponosi se splitskim teniskim trenerima, koje uspoređuje s onima na svjetskoj razini, jer bez trenera ne bi bilo ni naših zvijezda. Nama je bilo bitno da imamo sve kategorije djece, što smo odradili uz pomoć javne ustanove, Športski objekti, došli smo do toga da nam je ta infrastruktura, da se ona približava kvaliteti koju bi mogli imati čak i evropski centri.
normalno. A nama je uvijek falilo jedan iskorak između juniorskog rada sa djecom gdje smo mi dominantni u Europi. Znači naši treneri, svi ovi koji radi sa djecom 12, 14, 16 godina, uvjeravam vas da su to treneri koji mogu raditi u bilo kojem svjetskom centru. Znači mi imamo tu infrastrukturu, ali falila nam je nadogradnja, to je taj ATP. Normalno, pojavom Ismara koji imao vizije, Pere Smočića koji je to objedinio u jedan projekat, oni su zajedno sa gradom i zahvaljujem gradu koji je odmah shvatio važnost ovoga svega, županije koja je se pridodala i ponavljam javne ustanove koje su dale izuzetno veliki značaj da se to dogodi. Međunarodnih teniskih turnira nikad nije manjka, pa se postavlja pitanje kako privući naše domaće legende. Poznato je da je Hrvatska zemlja s neobično puno igrača dobrog servisa kojih je odveo u Zvjezdane vode, ali ipak vjerujemo da će domaći turnir imati prednost pri odabiru u njihovom kalendaru. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve o vijestima mreže TV Splita za danas. U nastavku doznajte kakvo nas vrijeme očekuje ove subote. Lijepi vam pozdrav.